Naši najmlađi sugrađani ove su subote u centru grada dočekali Djeda Mraza, koji je tradicionalno stigao na dva kotača u pratnji članova motokluba Twin Horn. Za razliku od protekle godine, kada je zbog epidemiološke situacije samo prošao Đardinima, ovoga se puta zaustavio i djeci podijelio bombone. Za doček djedice na motoru, brojne okupljene na portarati zagrijali su polaznici studija glazbene kreativnosti Čarobna frula. Tu su bili i hodači na štulama, ljepotica i zvijer i neizostavni vilenjaci. Lagana kišica koja je cijelo vrijeme sipila nikome nije smetala. Da li ste bili dobri ove godine? Da. Da. Šta ste to dobroga napravili? Ja sam pomagao drugima malo. Ja sam napravio ručak. Simon i David, recite mi dečki, da li ste vi bili dobri ove godine? Da. Šta ste dobroga napravili? Ne znamo. Da li ste možda slušali svoje roditelje? Da. To je dovoljno. Odjednom jak zvuk motora nagovijestio je dolazak djedice u crvenom. Motoklub Twin Horn prvi je u Hrvatskoj započeo s organizacijom dolaska Djeda Mraza na motociklu u grad. Ova lijepa tradicija u Puli bez prestanka traje od sredine 90-ih godina. Kasnije su isto usvojili i drugi motoklubovi diljem Hrvatske. Pa se pred svaki Božić djeca vesele djedici u crvenom odjelu u pratnji brojnih motora. Djedica je i ove godine stigao i donio poruku djeci da i dalje budu dobra, jer se to itekako isplati. A naposljetku ih je nagradio ukusnim bombonima.